Ja, Nikola, knez Zrinski, obećavam najprije Bogu velikomu, zatim njegovu veličanstvu, našemu sjajnomu vladaru i našoj ubogoj domovini i vama vitezovima, da vas nikada neću ostaviti, nego ću s vama živjeti i umrijeti, dobro i zlo podnijeti. Tako mi Bog pomogao. Rekao je uoči svojeg posljednjeg juriša znameniti hrvatski junak Nikola Zrinski, zapovjednik obrane ugarske utvrde Sigeta. Nikola Zrinski bio je hrvatski ban, a kad je odlučio napustiti tu čast, kralj ga je postavio za zapovjednika Sigetske kapetanije. Nakon osvajanja Slavonije, turski sultan odlučio je krenuti na Beč, kako bi konačno slomio otpor Habsburške monarhije, ali mu se na putu ispriječila utvrda Siget. Turci su Siget pošto poto trebali zauzeti, pa su 7. kolovoza 1566. započeli njegovu opsadu. Zrinski je s malom posadom mjesec dana uspješno zadržavao znatno brojniju vojsku sultana Sulejmana I, koju neki procjenjuju i na 100.000 ljudi. Sulejman, kojega su Europljani zbog velikih osvajanja nazivali veličanstvenim, a Turci zakonodavcem, doveo je Osmanlijsko carstvo na vrhunac moći. No prije pada Sigeta, sultan je iznenada umro. Kako ne bi utjecao na ishod bitke, veliki vezir Mehmed Sokolović vješto je prikrivao sultanovu smrt i nastavljao napade. Kad su vanjski bedemi Sigeta počeli popuštati, a požar zahvatio unutrašnjost utvrde, branitelji su se odlučili na junački juriš iz tvrđave, pri kojemu su mnogi poginuli. Iako su Turci zauzeli Siget, zbog velikih gubitaka i smrti sultana, Sokolović je odustao od pohoda na Beč. Kršćanska Europa upoznala se s bitkom kod Sigeta putem izvješća o opsadi kojega je sastavio Franjo Črnko, dijak i komornik Nikole Šubića. Črnko je poslije pada Sigeta završio u turskom zarobljeništvu, iz kojega ga je otkupio Nikolin sin Juraj Zrinski. Njegovo je izvješće sačuvano u glagolskom prijepisu i polazište svih kasnih tekstova o slavnoj bitki. U hrvatskoj povijesti i narodnoj tradiciji Nikola Šubić Zrinski ostao je zapamćen kao jedan od najvećih junaka koji su žrtvovali svoj život za opstanak domovine.